Dragi ljubitelji odbojke, dobar vam dan iz Osijeka, gdje se naša juniorska reprezentacija priprema za Europsko prvenstvo. Danas sam u društvu naših dvije najmlađih juniorskih reprezentativki, inače članica naših U17 reprezentacije, Mare Štiglić. Mara, dobar dan. I Eva Krišto, dobar dan. Dobar dan. Evo, djevojke, vidim da ste nasmijane, opuštene. Kako ste se uklopile u ovu juniorsku reprezentaciju, budući ste najmlađa? I ovaj prvi puta, je li tako da ste ovdje? Da. Pa evo, meni je prije svega čast biti ovdje, stvarno zadovoljna sam i beskrajno sretna. Cure jesu starije, ali su na neki način zrelije, pristupačnije, sve, znači tu su za bilo šta, i zezancija i tako da atmosfera je uvijek na 100 i eto, ja sam prezadovoljna. Meni je također čast biti ovdje, uvijek je neka zezancija, uvijek je smijeh, na treninzima isto super, uvijek se s njima može o svemu popričat i to je to. Čula sam i znam Mija Bilušić i nekako i ti jeste zaduženi za te ove TikTokove malo za ovo video. Evo vidiš, baš lijepo. Malo da krenemo o treninzima, kako je na treninzima, kako ste zadovoljni s uvjetima? Pa uvjeti su stvarno fantastični, dvorana je ogromna i onako je topla, kako bih ja rekla. Treninzi su naporni, radi se i nema praznog hoda, što bi se reklo. Tako da s tog nekog gledišta, napretka i toga svega stvarno sve super. Naravno, mjesec dana, evo već je iza vas, kako si ti zadovoljna s treninzima? Treninzi su mi super, stvarno sam napredovala od kad sam ovdje, jer stvarno visoki je nivo treninga i nema, kako bi se reklo, odmora i zezancije na treninzima. 2 puta dnevno se trenira, u principu. Da. Evo, saznali smo protivnike, što možemo očekivati. U biti, evo, što ti očekuješ od Europskog prvenstva? Pa prije svega očekujem da bude borbenost na terenu, da smo opuštene i da uživamo, znači uživancija nek bude. A sad protivnike baš i ne znam, ja osobno. Sad ne znam, na našem europskom prvenstvu prvi protivnik nam je bila Francuska i tu nam je prvi protivnik Francuska, pa eto vidjet ćemo što bude. Samo ćemo ovaj put zaokrenuti. Sad ćemo ovaj put pobijediti. Tako je. Maro, ti? Pa meni bi prije svega bilo čast biti u 12-orci jer ipak sam najmlađa. Tako da, a od europskog prvenstva očekujem borbenost i samo da uživamo i igramo našu odbojku. Gdje igraš, evo? Pa igram za odbojkaški klub Olimpik u Zagrebu. Maro, ti? Ja igram za HAOK Rijeku. Oba dvije igrate Superligu, ne? Da. I kako evo uspijete uskladiti školske obaveze i treninge? Pa evo, ja pohađam športsku gimnaziju u Zagrebu, pa na neki način daje mogućnost i odlaska na jutarnje treninge i da se maksimalno i posvetimo i sportu, a i školi da ju ne zapostavimo. Tako da uspijevam sve vrlo uspješno, da. Maro, ti? Ja sam sad upisala sportsku gimnaziju u Rijeci, tako da mislim da će to biti dobro, da ću uspjeti uskladiti i odbojku i školu, a sad u osnovnoj sam mogla to bez problema. Imali vremena od tih silnih treninga, Superliga pretpostavljam 2 puta dnevno su treninzi, imali vremena za neku slobodnu šetnju, kino, kazalište? Pa ne znam, ovisi. Ne baš, ali čim je nešto slobodno, da se nešto iskombinirati, ne znam. Maro, ti? Ja u slobodno vrijeme volim šetati po gradu sa prijateljicama i s obitelji u prirodi, tako da stigne se svašta. Kad ste počeli igrati odbojku? Pa početkom 5. razreda sam se upisala i to zato što je moja mlađa sestra upisala, pa onda ajde ja ću. I na kraju sam se zaljubila u odbojku i eto, sad sam tu. Maro, ti? Ja sam isto tako početkom 5. razreda krenula u odbojku, jer sam prije toga trenirala plivanje i to me nekako s vremenom dosadilo i onda sam se odlučila za nešto novo i jako mi se svidjelo. Da niste odbojkašice, bile bi? Jao. Nema ono, kad si mali, teta u vrtiću, doktorica, profesorica. Pa ne znam, uvijek. Gdje se negdje vidite ono? Što bi voljela biti? Da li se bavite odbojkom? Možda zubarica, ne znam. Maro, ti? Stvarno ne znam, stvarno. Imate li ljeti vremena za igrati odbojku na pijesku? Volite li odbojku na pijesku? Pa draža mi je odbojka u dvorani, ali volim i odbojku na pijesku, pa eto, čim nam završi sezona u dvorani, prebacujemo se na pijesak, pa eto, pikamo se malo.
Pa ja ne idem na baš treninge odbojke na pjesku, ali ono kad imam slobodno vremena malo zaigrati pjesku. Malo more zaigrati. Naravno, da. Djevojke, hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo, bilo su ovo dvije naše najmlađe reprezentativke, Mara Štiglić i Eva Krišto. Lijep pozdrav iz Osijeka.